ja, kao što vjerojatno mnogi ovdje znaju, ja nisam redatelj po školi, ja sam glumac, a režijom se bavim od 85. godine. I sad meni je isto zanimljivo to što Mario govori, ja se sjećam mnogih redatelja i moje generacije, isto tako su kao i ti došli u kazalište, isto se susredili sa tom istom situacijom, s time da su neki od njih u neinstitucionalnom kazalištu napravili prve dobre predstave, kao i ti. Da. Znači, napravili su dobre predstave, jedan Borna Baletić, ne znam, jedan Krešo Dolemčić i tako dalje, napravili su sjajne predstave u Skucu, na Akademiji i tako dalje. I onda se dogodilo to da su došli u kazalište i onda propali. Faktički propali. I onda su postali ravnatelji, zato što je to je isto tako jedna odluka jedne starije generacije, ko će ostati, a ko neće. Jel, to je nažalost u našem kazalištu tako da još dan danas, mislim ne možemo baš sve pobiti, jel, pa da onda od svake generacijom dolaze novi ljudi. Prema tome ima ljudi koji imaju 70 godina i koji dan danas odlučuju o tome ko će dobiti nagradu, ko će dobiti režiju, ko će to. Ja sam sjedio jedan put slučajno, ne znam zašto, kako sam uspio sjediti za stolom sa tih par redatelja, jeli, ovih, znate o kojima svi govorim, jeli, koji su ono odlučivali ko će biti dramaturg u kojem kazalištu, ko će biti koji ravnatelj, ko će koji dobiti režiju i tako dalje. Znači, mi govorimo o jednom zapravo problemu koji je političke prirode, jeli, i prirode koje, znači, u tome je nešto nealternativno ili alternativno i tako dalje. Pri čemu je stalno prisutan taj postavljeni model fahovske podjele u kojoj će Boris uvijek biti glumac kao i, ne znam, Rene ili Saša Anočić, znači glumac koji se evo okušao u režiji, a ne znam, i konstantno se okušava, desetljećima se okušava, ja kad glumim sam redatelj koji radi izlet u glumački pozi. No. Miren je redatelj koji hoće biti manje. Koji koketira sa fotomodel. The best of two worlds. ali to je to, zato što ona, otkud pravo Borisu, Reneu, Saši da režiraju. Ragužu. Da, Ragužu. Nataši Lušetić. Ili otkud meni pravo da ja odem sad i nešto glumim. To je zanimljivo, to je izlet, to je, ali termin kao homoteatralis ne postoji.